Utpana Ekadaši. Priča o nastanku Ekadašija iz Bhavišya Uttara Purane. Suta Gosvami reče: O mudri Brahmane, nekada davno gospodin Šri Krišna, vrhovna božanska osoba, objasnio je slave Šri Ekadašija i pravila i propise koji se trebaju pridržavati svi koji poste na taj sveti dan. O najboljim među Brahmanama, tko god sluša o podrijetlu i slavama te posti na taj sveti dan, izravno odlazi u prebivalište gospodina Višnua, nakon što u ovom materijalnom svijetu uživa u različitim vrstama sreće. Arjuna, Pritin sin, upita gospodina: O Janardana, koje su pobožne prednosti osobe koja potpuno posti? Ona koja jede samo navečer ili ona koja jede samo u podne, i kakvih se propisa treba pridržavati na različite ekadašije? Ljubazno te molim, objasni mi. Vrhovni gospodin Krišna odgovori: O Arjuna, na početku zime sjeverna polutka ekadašiji koji padaju u vrijeme tamne 14-dnevnice mjeseca Margaširša, studeni prosinac, početnik treba započeti svoje slijeđenje zavjeta za ekadaši. Na dašami, dan prije ekadašija, osoba treba dobro oprati zube. Zatim za vrijeme 8. dijela dašamija, neposredno prije zalaska sunca, treba večerati. Sljedeće jutro bhakta se treba zavjetovati u skladu s pravilima i propisima, te početi postiti. U podne se treba okupati u rijeci, jezeru ili malom jezeru. Kupanje u rijeci najbolje pročišćava, zatim u jezeru, dok kupanje u malom jezeru najmanje pročišćava. Ako mu nisu dostupni ni rijeka, ni jezero, ni jezerce, može se okupati izvorskom vodom. Bhakta treba pjevati ove molitve koje sadrže imena Majke Zemlje. O Ašvakrante, o Ratakrante, o Višnukrante, o Vasundare, o Mrtike, o Majko Zemljo, ljubazno te molim, ukloni grijehe koje sam nagomilao u prošlim životima, da mogu otići u sveto prebivalište vrhovnog gospodina. Dok tako pjeva bhakta, treba svoje tijelo premazati blatom. Za vrijeme posta bhakta ne bi trebao razgovarati s onima koji su skrenuli sa ovog puta pobožnosti, s ljudima koji jedu pse, lopovima ili licemjerima, kao i sa klevetnicima, koji obezvređuju polubogove, vetsku literaturu ili brahmane, ili bilo kojom bezbožnom osobom, kao što je onaj tko uživa u nedopuštenom seksu, ko je razbojnik, ili onaj tko pljačka hramove. Ako bhakta razgovara ili samo vidi takvu osobu, za vrijeme ekadašija mora se pročistiti izravnim gledanjem u sunce. Nakon toga bhakta treba ponizno obožavati gospodina Govindu s prvoklasnom hranom i cvijećem. U svom domu treba gospodinu ponuditi lampu iz čiste pobožne svjesnosti. Također treba izbjegavati spavati tijekom dana i u potpunosti se treba suzdržavati od seksa. Posteći od hrane i vode, treba radosno pjevati o gospodinovim slavama i cijelu noć svirati instrumente za njegovo zadovoljstvo. Nakon što je cijelu noć ostao budan u pravilnoj svjesnosti, bhakta treba kvalificiranom brahmani dati milostinju i ponizno mu ponuditi svoje poštovanje, moleći ga da mu oprosti uvrede. Oni koji su iskreni u svojoj pobožnoj službi znaju da je ekadaši za vrijeme tamne 14-dnevnice jednako povoljan kao i onaj za vrijeme svijetle 14-dnevnice. O kralju, ne treba se praviti razlika između te dvije vrste ekadašija. Poslušaj rezultate koji se stječe onaj tko slavi ekadaši na ovaj način. Niti jedna milost koju je netko stekao kupujući se na svetom mjestu poznatom kao Sankodara, gdje je gospodin ubio demona Sankasuru, niti milost onog tko je vidio gospodina Gadadaru nije jednaka 1/16 milosti koja se stječe postom na ekadaši. Rečeno je da je davanje milostinje ponedjeljkom na dan punog mjeseca dobrobit 100.000 puta veća od običnog davanja milostinje. O osvojitelju bogatstva, onaj koji daje milostinju na dan ekvinocija dostiže 400.000 puta veću dobrobit. Ipak samim pošćenjem na ekadaši osoba dostiže sva ta pobožna djela kao i sve pobožne rezultate koje je netko dostigao na Kurukšetri za vrijeme pomrčine sunca ili mjeseca.
Zato iskrena duša koja u potpunosti posti na Ekadaši stječe 100 puta veću dobrobit od onog tko izvodi Ašvameda jagiju, žrtvovanje konja. Onaj tko slavi Ekadaši samo jednom stječe 10 puta veću dobrobit od onog tko je dao 1000 krava u milostinju učenom Brahmani. Onaj tko nahrani samo jednog brahmačarija stječe 10 puta veću milost od onog tko je u vlastitoj kući nahranio 10 čestitih Brahmana. Ali 100 puta veću milost od hranjenja brahmačarija stječe onaj tko pokloni zemlju siromašnom i uglednom Brahmani. A 1000 puta veću milost od toga stječe onaj tko za ženu da nevinu djevojku mladom, dobro školovanom, odgovornom čovjeku. 10 puta veću dobrobit od toga stječe onaj tko ne očekujući ništa za uzvrat obrazuje djecu u duhovnom smjeru. Međutim, 10 puta veću dobrobit od toga stječe onaj tko gladnog nahrani žitaricama. U stvari, davanje milostinje onima koji je uistinu trebaju najbolje od svega i nikada nije bilo niti će ikada biti bolje milostinje od ove. O Kuntin sine, svi preci i polubogovi u raju veoma su zadovoljni onim tko žitarice daju u milostinju. Ali milost stečena potpunim postom na Ekadaši ne može se mjeriti. O Arjuna, najbolji među kurujima, snažne posljedice ove milosti neshvatljive su čak i polubogovima, a onaj tko samo večera na Ekadaši stječe polovicu ovih milosti. Zbog toga osoba koja odluči postiti na Ekadaši treba jesti ili samo u podne, obrok koji ne sadrži žitarice ili mahunarke ili potpuno postiti. Boravak na mjestu hodočašća, davanje milostinje i paljenje žrtvene vatre priznaju se samo do dolaska Ekadašija. Zato bi svi koji se boje jada u materijalnom svijetu trebali štovati Ekadaši. Na Ekadaši osoba ne smije piti vodu i školjke, ubiti živo biće kao što su riba i svinja ili jesti žitarice i mahunarke. Tako sam ti o Arjuna objasnio najbolje načine posta o kojima si me pitao. Arjuna tada pita: o gospodine, prema tebi 1000 vedskih žrtvi ne može se mjeriti ni sa jednim postom na Ekadaši. Kako je to moguće? Kako je Ekadaši postao najznačajniji od svih dana? Gospodin Šri Krišna mu odgovori: ispričat ću ti zašto od svih dana Ekadaši najviše pročišćava. U Satja Jugi živio je iznenađujuće strašan demon, Mura. Uvijek je bio ljut, polubogovi su ga se bojali, porazio je čak i Indru, kralja raja, Vivasana, boga sunca, Osam Vasua, gospodina Brahmu, Vajua, boga vjetra i Agnija, boga vatre. Zahvaljujući njegovoj nevjerojatnoj snazi, svi oni su bili pod njegovom kontrolom. Tada je gospodin Indra došao ispred gospodina Šive i rekao: svi smo pali sa svojih planeta i sada bespomoćno lutamo zemljom. O gospodine, kako se možemo osloboditi ovih nevolja? Kakva će biti sudbina nas polubogova? Gospodin Šiva mu odgovori: o najbolji među polubogovima otiđi do prebivališta gospodina Višnua koji leti na Garudi. On je Džaganata. On je gospodar univerzuma i njegovo utočište i on štiti sve duše koje su mu se predale. Gospodin Krišna nastavi: o Arjuna, osvojitelju bogatstva, nakon što je gospodin Indra čuo riječi gospodina Višnua, pošao je zajedno s ostalim polubogovima do prebivališta gospodina Džaganate, gospodara univerzuma i zaštitnika svih duša. Vidjevši gospodina kako spava kraj vode, polubogovi su predvođeni Indrom sklopili dlanove i upućivali mu ove molitve. O vrhovna božanska osobo, o Madhusudana, ubojica demona Madhua, molimo te zaštiti nas. U strahu demona Mure, mi polubogovi došli smo Krišna, tebi pruži nam utočište. O Džaganata, ti si tvorac svega i stvoritelj svega. Ti si majka i otac cijelog svemira. Ti si stvoritelj, održavatelj i razoritelj svega. Ti si vrhovni pomagatelj svih polubogova. Jedino nam ti možeš donijeti mir. Ti si zemlja, nebo i svemogući dobročinitelj. Ti si Šiva, Brahma, a i Višnu, održavatelj sva 3 svijeta. Ti si Bog sunca, mjeseca i vatre. Ti si prvorazredni maslac, žrtvovanje, sveta vatra, mantra, propisi, svećenik i tiho mantranje džape. Ti sam si žrtvovanje, njezin naručitelj i uživatelj. Vrhovna božanska osoba. Ništa u sva 3 svijeta, pokretno i nepokretno, ne može postojati izvan tebe. O vrhovni gospodine,
Bože nad bogovima, ti si zaštitnik onih koji uzmu utočište u tebi. O vrhovni mistiće, o utočište neodlučnih, molimo te zaštiti i spasi nas. Nas polubogove porazio je demon i pali smo iz svojih rajskih kraljestava. Svrgnuti sa svojih položaja, o Gospodine univerzuma lutamo zemljom. Gospodin Krišna nastavi. Čuvši Indru i ostale polubogove, Šri Višnu, vrhovna božanska osoba, upita: koji demon posjeduje toliku moć obmane da može poraziti sve polubogove? Kako se zove i gdje živi? Od koga dobiva snagu i utočište? Reci mi sve. O Indra, i ne boj se. Gospodin Indra odgovori: o vrhovna osobo, o Bože nad bogovima, o ti koji nadvladavaš strah u srcima svojih čistih bakta, o ti koji si toliko milosti prema svojim vjernim slugama. Nekoć je bio moćan demon iz Brahma dinastije koji se zvao Nadijanga. Bio je užasno strašan i odlučio je u potpunosti uništiti polubogove. On ima sina koji se zove Mura. Murin glavni grad je Čandravati. Iz njega je užasno zao i snažan demon Mura osvojio cijeli svijet i pokorio sve polubogove, istjeravši ih iz njihovog rajskog kraljestva. Umislio je da je Indra, kralj raja, Agni, bog vatre, Jama, gospodar smrti, Vaju, bog vjetra, Isa ili gospodin Šiva, Soma, bog mjeseca, ili Pasi ili Varuna, bog vode. Također je počeo emanirati svjetlo poput boga sunca i upravljati oblacima. Nemoguće ga je poraziti. O Gospodine Višnu, molimo te, ubij tog demona i učini da polubogovi pobjede. Čuvši te riječ od Indre, gospodin Janardana veoma se razljutio i rekao: o moćni polubogovi, svi se zajedno uputite prema Murinom glavnom gradu Čandravati. Ohrabljeni polubogovi na čelu s gospodinom Harijem krenuše prema Čandravati. Kada je Mura vidio polubogove, počeo je rikati zajedno sa bezbroj tisuća drugih demona koji su u rukama držali blistavo oružje. Silno naoružani demoni napali su polubogove koji su napuštali bitku bježeći na sve strane. Vidjevši vrhovnog gospodina Hrišikešu, gospodara osjetila, demoni su sa različitim vrstama oružja nasrnuli na njega. Kad su počeli napadati gospodina koji u svojim rukama drži mač, disk i toljagu, on je odmah probao sve njihove udove svojim smrtonosnim strijelama. Mnogo tisuća demona umrlo je od gospodinove ruke. Na kraju se vođa demona Mura borio s gospodinom. Mura je svojom mističnom moći odbijao svako oružje koje je svevišnji gospodin Hrišikeša poslao na njega. U stvari, demon je udarce oružja osjećao kao udarce cvijeća. Kad je gospodin vidio da ne može poraziti demona svojim mnogobrojnim oružjem, niti onim koje baca, niti onim koji drži, nasrnuo je na demona golim rukama koje su bile snažne kao željezna toljaga. Gospodin se tako borio s Murom 1000 božanskih godina, tada je očigledno umoran otišao na Badarikašaranu. Tamo je gospodin Jogešvara, najbolji od svih jogija, gospodar univerzuma, ušao u predivnu pećinu zvanu Himavati da se odmori. O Dananđaja, osvojitelju bogatstva. Pećina je bila široka 96 milja, a imala je samo jedan ulaz. Sa strahom sam ušao u nju i zaspao. Bez sumnje. O sine Pandua, bio sam umoran od ove velike bitke. Demon me je naravno slijedio u pećinu, vidjevši me gdje spavam, u sebi je rekao: danas ću ubiti ubojicu svih demona Harija. Dok je bezbožni Mura tako razmišljao, iz mog tijela se manifestirala mlada djevojka veoma sjajnog lica. O sine Pandua, ugledavši je Mura, se naoružao i počeo boriti sa njom, ali jako se iznenadio kada je shvatio da se bori s njim bez prestanka. Tada je kralj demona upitao: tko je stvorio ovu ljutu, strašnu djevojku koja se tako snažno bori protiv mene, kao da me gađa munjama? I nastavio se dalje boriti s njom. Iznenada sjajna božica smrska sva Murina oružja te ga istog trena izbaci s kočije. Tada on golim rukama navali na nju, a kad ga je vidjela kako dolazi, ljutito mu odsječe glavu. Tad demon napokon pade na tlo i ode u Jamarađino prebivalište. Ostali gospodinovi neprijatelji, prestrašeni i bespomoćni, pobjeguše u podzemni svijet Patalu. Tada se vrhovni gospodin probudio i vidio mrtvog demona ispred sebe, kao i djevojku sklopljenih ruku koja kleče pred njim. Njegovo lice pokazivalo je njegovu iznenađenost.
Tada gospodar univerzuma reče: ko je ubio ovog pokvarenog demona? Lako je porazio sve polubogove, Gandarve, čak i samog Indru, zajedno s njegovom pratnjom, Marutije, porazio je i Nagasija, zmiju, gospodara nižih planeta. Čak je i mene pobjedio. U strahu od njega sakrio sam se u ovu špilju. Ko je toliko moćan da me zaštitio nakon što sam pobjegao s bojišta i zaspao u ovoj pećini? Tad djevojka progovori: ja sam ubila ovog demona nakon što sam se pojavila iz tvog transcendentalnog tijela. U stvari, o gospodine Hari, kada te vidio kako spavaš, htio te ubiti. Shvaćajući patnje koje nanosi u sva tri svijeta, ubila sam tog zlog Nitkova i tako oslobodila straha sve polubogove. Ja sam tvoja slavna Maha Shakti, tvoja unutarnja snaga koja tjera strah u srca tvojih neprijatelja. Ubila sam ovog zastrašujućeg demona kako bi zaštitila sva tri svijeta. Reci mi, zašto si se iznenadio vidjevši ovog demona mrtvog, o gospodine? Vrhovna božanska osoba odgovori: o bezgrešna, veoma sam zadovoljan što vidim da si baš ti ubila ovog kralja demona. Tako si polubogove učinila radosnim, sretnim i punim blaženstva. Zato što si ugodila polubogovima u sva tri svijeta, veoma sam zadovoljan tobom. Zatraži što god želiš od mene. Daću ti to bez dvojbe, doduše, to će biti ništa u odnosu na ovo što si dala polubogovima. Djevojka reče: o gospodine, ako si zadovoljan sa mnom i želiš me nagraditi, daj mi moć da oslobodim grijeha svakog tko posti na ovaj dan. Želim da polovicu pobožnih zasluga dobije onaj tko za vrijeme posta jede samo navečer. Jela koja ne sadrže žitarice i mahunarke, a drugu polovicu ovih pobožnih dijela neka dobije onaj tko za vrijeme posta jede samo u podne. Također, neka onaj tko se u potpunosti pridržava posta na dan moje pojave, potpuno kontrolirajući osjetila, ode u prebivalište gospodina Višnua, nakon što milijardu kalpi uživa sve vrste zadovoljstva u ovom svijetu. To je želja koju želim da mi ispuniš, moj gospodine. O gospodine Janardana, bez obzira da li se netko u potpunosti pridržava posta, jede samo navečer ili samo u podne, molim te, nagradi ga religioznim obilježjima, bogatstvom i na kraju ga oslobodi. Vrhovna božanska osoba reče: o najbezgrešnija djevojko, to što si tražila bit će ti ispunjeno. Svi moji bakte na ovom svijetu sigurno će postiti na ovaj dan i zbog toga će postati slavni u sva tri svijeta i na kraju će doći zauvijek ostati sa mnom u mom prebivalištu. Zato što si se o moja transcendentalna moći pojavila 11. dana opadajućeg mjeseca, zvaćeš se Ekadaši. Ako osoba posti na Ekadaši, ja ću spaliti sve njezine grijehe i smjestit ću je u moje transcendentalno prebivalište. Ovo su dani rastućeg i opadajućeg mjeseca, koji su mi veoma dragi. Tritija 3. dan, Aštami 8. dan, Navami 9. dan, Čaturdaši 14. dan, a naročito Ekadaši 11. dan. Milost koju netko stekne posteći na Ekadaši veća je od bilo koje milosti stečene na neki drugi post ili odlaskom na hodočašće. Čak je veća od one koja se stječe davanjem milostinje Bramanama. Davši djevojci njezine blagoslove, vrhovni gospodin iznenada je nestao. Od tada je dan Ekadašija postao najmilostiviji i najpoznatiji dan u cijelom univerzumu. U Arđuna, ako osoba pravilno slavi Ekadaši, ubijam sve njezine neprijatelje dajući joj najviše odredište. U stvari, ako osoba slavi ovaj Ekadaši, na bilo koji od propisanih načina uklanjam sve prepreke na njenom duhovnom putu i dajem je savršenstvu u životu. Tako sam ti, o sine Pandua, opisao podrijetlo Ekadašija, dana koji trajno uklanja sve grijehe. U stvari, to je najpovoljniji dan za oslobođenje od svih grijeha, a nastao je da bi pomogao svima u univerzumu da dostignu savršenstvo. Ne treba praviti razliku između Ekadašija rastućeg ili opadajućeg mjeseca. Oba dva se treba slaviti. Oparta i ne treba ih razlikovati od Maha Dvadašija. Kogod da posti na Ekadaši, treba znati da ne postoji razlika između ta dva Ekadašija, jer oba dva sadrže iste titije. Kogod potpuno posti na Ekadaši, pridržavajući se pravila i propisa, dostići će vrhovno prebivalište gospodina Višnua, koji leti na Garudi. Blaženi su oni koji obožavaju gospodina Višnua i provode vrijeme proučavajući slave Ekadašija.
Onaj tko se zavjetuje da neće jesti ništa na ekadaši, nego da će jesti tek drugi dan, stječe istu milost kao onaj tko izvodi žrtvovanje konja, u to nema sumnje. Na dvadaši, dan nakon ekadašija, osoba treba moliti: O Pundarikakša, o Lotosoki, Gospodine, sad idem jesti, molim te zaštiti me. Nakon što je to izgovorio, mudri Bhakta treba Gospodinovim lotosovim stopalima ponuditi cvijeće i vodu i pozvati Gospodina da jede dok pjeva mantru od 8 slogova 3 puta. Ako Bhakta želi dobiti plod svoga posta, treba piti vodu uzetu iz svete posude u kojoj je ponudio vodu Gospodinovim lotosovim stopalima. Za vrijeme ekadašija mora se izbjegavati spavati tijekom dana, jesti u tuđoj kući, jesti više od jedanput, imati spolne odnose, jesti med, jesti iz brončanog tanjura, jesti urad dal i premazivati tijelo uljem. Bhakta se mora odreći ovih 8 stvari na dvadaši. Ako želi razgovarati s osobom koja je van svih kasta, mora se pročistiti jedući lišće tulasija ili amalaki voće. O najbolji među kraljevima od ponoći ekadašija do svitanja dvadašija osoba se treba kupati, obožavati Gospodina i izvršavati pobožne aktivnosti, uključujući davanje milostinje i paljenje žrtvene vatre. Ako se osoba nađe u teškim okolnostima zbog kojih ne može pravilno prekinuti ekadaši post, na dvadaši najprije treba popiti vode, a nakon toga može bez da zgriješi ponovo jesti. Bakte Gospodina Višnua, koji danju i noću slušaju o ovoj sve povoljnoj temi o Gospodinu iz usta drugog bakte, bit će uzdignuti na Gospodinove planete. A onaj tko čuje barem jednu izreku o slavama ekadašija, oslobađa se velikih grijeha kao što je ubojstvo Bramane. Nikada neće postojati bolji način za obožavanje Gospodina Višnua od posta na ekadaši, u to nema sumnje.